vidimo što vam još ostavlja. Nebrojni milosni darovi, tekli su kroz stoljeća u našim crkvama i kapelama, po rukama biskupa, svećenika i redovnika, po rijekama molitava pobožnog puka, kroz pjesmu i jeca, kroz pokajanje i pouzdanje, da je smilovanje Božje od svega veće. Kako reče jedan teolog, za nas svećenike, zahtjevno je ostati i rasti u iskustvu Božje blizine. Mi nosimo darove na oltar i molimo da našu žrtvu Gospodin primi, jer smo duha ponizna i srca skrušena. Za okupljenim vjernicima na glas molimo da Gospodin reče riječ i ozdravi našu dušu, kako bi bili dostojni da uniđe pod krov naše duše. Neka nam ono bude sveto ulje koje ti, Gospodin,